Put oslobođenja, put povjerenja. Uskoro u studiju imamo gosta, no prije toga o izborima. Da bi se opći izbori održali u listopadu ove godine, potrebno je raspisati ih 150 dana ranije, kako je to zakonom i predviđeno. Dotada je neophodno promijeniti izborni zakon, što se u ovom trenutku čini gotovo nemogućim. Ukoliko ne bude pomaka, upitno će biti i provedba samih rezultata izbora. Tako bi se scenarij Mostara mogao proširiti i na ostatak Bosne i Hercegovine. U Mostaru se godinama ne održavaju lokalni izbori, a po svemu sudeći političkim strankama to i tekako odgovara, s obzirom na to da su stalno u vlasti te raspoređuju budžet onako kako žele. Moglo bi se reći da je to njihov željeni scenario. Struka ipak tvrdi da je situacija za Bosnu i Hercegovinu malo drugačija, te da se to ne smije desiti. Čak i ako naši političari to dozvole, sigurno će međunarodna zajednica reagovati, jer građani vidimo da ne reaguju kako sudeći po slučaju Mostara, jer građanima izgleda ne smeta što ne biraju svoje predstavnike u gradsko vijeće. Sve što dolazi na predlog od predstavnika hrvatskog naroda za predstavnike bošnjačkog je neprihvatljivo i obrnuto. Marić tvrdi da sve političke opcije gledaju isključivo samo lične interese, jer da nije tako, mnogo toga bi se moglo postići sa ovim pravnim okvirom i ustavom. Neozbiljno je što predaju i prijedloge zakona za koje znaju da neće dobiti podršku i za koje se nisu potrudili da dobiju prijašnje mišljenje ili bar da razgovaraju sa koalicionim partnerima oko toga. Građani Mostara posljednji put su izašli na birališta 2008. godine, tako da je od 2012. godine bez gradskog vijeća. Zaočekivati je da će izbori biti raspisani na vrijeme, uključujući i Mostar, jer je to ponajprije u interesu svih Bosanaca i Hercegovaca.